su to nepoznati leteći objekti? Odakle dolaze? Zašto dolaze? Puno je nepoznanica, kao i tumačenja ovoga fenomena. Naravno, ljudi nekada krivo vide ili se zbune jer vide satelite, naše letjelice ili prirodne fenomene ili nebeska tijela. Jedan broj svjesno laže i obmanjuje, dok neki pod jakim uticajem religije vide neka božanstva. Probat ću najjednostavnije opisati taj fenomen. Mi nismo sami. Vidljivi svemir je ogroman, a onaj nama nevidljivi također. Tu moramo pribrojati i mnoge paralelne svemire za koje su teoretski fizičari dokazali postojanje. Dakle, ne samo da nismo sami, nego i mi postojimo u tim svemirima. Zašto nas netko posjećuje? To je pravo pitanje. Odgovora može biti više, to je sigurno, ali ja ću to probati objasniti sa naše tačke gledišta. Gledali ste mnoge putopise i vidjeli kako razne znanstvene ekspedicije pokušavaju naći izgubljene civilizacije ljudi kako bi istražili i naučili od njih kako oni žive, kako se liječe, kakav je društveni poredak, imaju li neke spoznaje ili sposobnosti koje mi nemamo. Ako se uspije uspostaviti kontakt, onda se ti ljudi iz izolacije čude našim tehnologijama, kamerama, helikopterima, mobitelima, jer to oni nemaju, a nama je to normalno. Iako mnogi od nas znamo to samo koristiti, ali ne i proizvoditi. Razlog? Pa naše umne sposobnosti ne prate nagli skok razvoja tehnologije, što je paradoks. Nije moguće da proizvodimo nešto što ne razumijemo. Još jedan primjer iz Drugog svjetskog rata. Saveznici su sa svojim trupama u borbi protiv Japana na okupiranim područjima iz aviona bacali sve potrebno za ratovanje, pa i hranu. Isto su činili i svojim domorodačkim saveznicima. U tim područjima živjela su i druga plemena koja nisu znala za rat. Avioni su za njih bili nepoznanica. Uzimali bi sve što su našli, a znali bi koristiti. Nakon rata nekoliko godina došla je prva ekspedicija bijelaca koji su došli vidjeti kako se tamo živi i naravno da prikupe podatke šta se može koristiti za njihove kompanije. Naišli su na domorodce koji su padali na koljena i klanjali im se. Oni su im pojasnili da nisu bogovi, nego ljudi, samo druge boje kože. Domorodci su ih doveli do totema kojem su se klanjali. Bila je to poveća maketa aviona od drveta i pruća kojoj su prinosili darove. Članovi ekspedicije pokušali su im objasniti da su i oni tako stigli i da se time prevoze. Naravno, tek onda su ih smatrali bogovima. Pitali su zašto lete nebom i više im ne daju hranu i predmete koji im služe. Bilo je to njima teško pojasniti. Vidite,
avioni često lete iznad raznih područja ove planete, ali ni piloti ni putnici iz aviona nikome ne mašu ili komuniciraju sa stanovnicima preko kojih lete. Drugo su namjerne ekspedicije ili nesreće. Osim toga, nismo na istom nivou svjesnosti. Domoroci možda imaju i bolje društvene vrijednosti nego mi, pa eto, nismo spremni na suživot, jer to je velika različitost. A ista planeta, čudno. Idemo u bit pojava. Leteći objekti, kada ih mi primijetimo, imaju fizičku čvrstoću naše pojavnosti, ali kreću se drugačije. Koliko sam uspio proučiti mnoge primjere, veliki broj tih letjelica može prelaziti iz jedne dimenzije u drugu, vrlo jednostavno, naravno njima, ali ne nama. Kreću se brzinama koje su nama neshvatljive. Bolje da je tako, jer vidimo šta smo u stanju učiniti jedni drugima. Zašto nas posjećuju? Vjerovatno jednim dijelom, kao i mi, kada posjećujemo domorodce. Ali ima i drugih razloga. Govorio sam o tome da nismo prvi niti jedini stanovnici ovoga planeta i da smo se miješali sa mnogim rasama iz raznih dubina svemira ili paralelnih svjetova. Mnogi imaju svoje planove sa nama. Neki su dobri, neki ne, ali čak se i bore za nas ili čak nas koriste da se borimo za njih. Sjetite se samo ratova u prošlosti kada su klicali imena svojih bogova za koje su ratovali. Samo povežite sve to što sam do sada rekao i shvatit ćete. To su vrste vanzemaljaca koje su samo tehnološki napredniji od nas ili su do tog stupnja razvoja došli na drugačiji način ili uz pomoć drugih naprednijih rasa. Dakle, razvidno je da te rase koriste tehnološka pomagala puno naprednija od naših. E sada dolazimo do onoga, meni jako zanimljivog. Dolazimo do bića svjetlosti. Neki ih u spisima zovu Elohim ili oni koji su došli sa neba. Neki ih zovu arhanđelima, anđelima, blaženom djevom Marijom i slično. Poenta je da su humanoidnog oblika, ali visoka i bestjelesni su. Imaju moći koje su nama strane. Bit je da su dobronamjerni i da su se često pojavljivali u trenucima bitnim za razvoj naše civilizacije. Ostavljali su nam mnoga znanja i mudrosti od kojih su mnoga skrivena ili mijenjana zbog manipulacije ljudima. Kažu da su ta bića podijeljena po hijerarhijskim ljestvicama, ali to baš nije tako. Mi to tako shvaćamo, pa i zato zovemo anđeli, svjetlosna bića, slabija od drugih svjetlosnih bića, arhanđela. Najvjerovatnije je razlika u nivoima u kojima egzistiraju. Kao radio frekvencije, primjerice, lokalne radio stanice ili radio predajnika koji dopiru do svemirske postaje Mir. To su razlike. Njima ne trebaju prevozna sredstva.
Oni se kreću kroz dimenzije samo uz pomoć svoje svjesnosti. Otprilike kao vi u astralu, snu i sličnim opstojnostima. Ukratko, svijest koristi svu materiju koju nađe u toj realnosti i formira tijelo prikladno da obavi sve što želi. To vam je grubo rečeno, poput vaše kreditne kartice, idete svijetom i u bilo kojem bankomatu možete podignuti valutu te zemlje, jer kartica sadrži podatke. To vam je ukratko pojašnjenje, ali ne i odgovor zašto nas netko posjećuje. Mi smo isti takvi. Radoznali i puni raznih namjera, kako dobrih, tako i onih loših. Ali svijet je dualan, barem za nas, u našoj opstojnosti. I da, ne bojte se. Da nas je netko želio uništiti, to bi recimo učinio i prije nego smo došli do ovoga stupnja razvoja. Mi im ne predstavljamo opasnost, mi smo opasnost sami za sebe. Prije će biti da nas oni štite, no to je samo jedna od mogućnosti. Nadam se da sam vam pomogao da barem malo pogledate iz nekog drugog ugla na ovaj fenomen. Hvala na pažnji, do idućeg videa. Veliki pozdrav!